Mobitel vam može iščitati jeste li u plodnim danima. Treba pljunuti na njega. Roboti umjesto glumaca igraju predstave. A novčanik vam sam javlja gdje se nalazi ako ste ga slučajno izgubili. To nisu SF vizije iz budućnosti, već konkretni tehnološki proizvodi nastali u Hrvatskoj. Danas su se svi našli na jednom mjestu u epskoj bici da se vidi tko je najbolji. I još važnije, tko putuje preko oceana na najveću svjetsku pozornicu. Što je smislila mlada hrvatska pamet koja namjerava pokoriti svijet? Pogledajte u priči Darija Todorovića. Što je zajedničko spinneru, tronu iz Igre prijestolja i Artu Ditu iz Ratova zvijezda? Sve ih je napravio isti 3D printer koji uz plejadu živopisnih likova sam isprintao čak i svoje dijelove. Trenutno što vidite radi kao 3D printer, evo printa jedan mali plastični komadić koji će se ugraditi u sami stroj. Plastične komade koje vidite su izrađeni na njemu, tako reći sam sebe je nadogradio. Modax je samo jedan od 20 proizvoda koji su se danas na Idea Knockoutu svojom prezentacijom trudili nokautirati žiri i natjerati ih da baš njih proglase najboljim. Da bismo to napravili, trebali smo vidjeti nekoga koji ima prilično konkretnu, ne samo zamisao, nego i realizaciju. Ove godine, za razliku od ostalih, imamo 20 jako izjednačenih timova. Među njima se našlo i simpatično robotsko kazalište Lutaka, koje ste već mogli vidjeti u našoj emisiji, a s kojim će školarci uskoro sami raditi svoje predstave. Dan 103. od 90. Tim iz Bagizma predstavili smo kad su napravili svoje pametne torbe za muškarce koje se već prodaju diljem svijeta, a u koje stane sve što moderni muškarac nosi sa sobom. I ovog se puta nadaju velikom uspjehu. Bagizmo Wiseword je pametan novčanik u kojoj smo integrirali 10 različitih tehnologija koje modernom čovjeku omogućavaju da pronađe, nađe i prati gdje mu se novčanik nalazi cijelo vrijeme. Ima integriranu pasivnu tehnologiju koja nam omogućava zlonamjernim čitačima da učitaju tehnologiju, odnosno informacije u samim karticama. Sad slijedi nešto posebno, Mimam. Stavite malo sline na dodatak mobitelu i on iz hormona iščita jeste li u plodnim danima. Ne zahtjeva znači druge metode odlaska liječniku da idete na ultrazvuk, znači obavite doma. Ne zahtjeva da mokrite na lakmus papir, znači analizom mokraće, nego jednostavno samo kap sline stavite na to. Dakle, jednostavno i jednostavan proizvod u 21. stoljeću. Svih 20 timova imalo je poseban motiv da na predstavljanju daju sve od sebe, jer glavna nagrada bio je put u Las Vegas, na CES, najveći sajam potrošačke elektronike na svijetu. Tamo je prilika da se mladi hrvatski proizvod predstavi najvećim svjetskim kompanijama. Tko ne bi volio ugrabiti takvu priliku? Pa, evo, naježila sam se od pitanja. Pa Las Vegas bi definitivno bila odskočna daska za nas. Zato su svi strepili prije dodjele nagrada, a uređaj za plodne dane osvojio je drugo mjesto. Pa, ja sam mislila da ćemo mi pobijediti. Nakon toga saznalo se sve, tko ima najbolju ideju i tko će Hrvatsku predstavljati u Las Vegasu. Pobjednik je Maker Bueno! Albert Gajšak, zapamtite ime 19-godišnjeg genijalca koji je do prije par mjeseci grijao školske klupe u Karlovcu. Neću ništa piti u Vegasu, jel nemam misli jedan ništa. Ovako izgleda mlada hrvatska pamet koja u siječnju putuje u avanturu života. Da, Albert Gajšak, 19-godišnji genijalac iz Karlovca, pobjedio je s retro igračkom konzolom koju će Urbi et Orbi predstaviti na najvećem sajmu potrošačke elektronike u Las Vegasu. Ali evo nama ovdje u direktu. Albert, dobrodošao, čestitam. Ljudi, Bog, pozdrav. Ovo je ta konzola s kojom si pobjedio. Tako, u čemu je zapravo, što ona radi, što ostale konzole ne rade, po čemu je drugačije, zašto je osvojila žiri ovdje? Pa eto, poanta je u tome što to je nalik onom originalnom Game Boy iz 89. godine. Najveća razlika u tome što Maker Bueno dolazi nesastavljen. Dakle, dobijete jednu ovakvu kutiju s elektroničkim komponenticama i listić koja vas vodi na internetski tutorial. I tamo sljedeći uputstva morate učiti o tome kako lemiti, kako koja elektronička komponenta funkcionira i nešto zapravo naučiti o elektronici programiranju prije nego što uopće možete nešto zaigrati na tome. Znači, dobro, ona ima edukativnu svrhu, a ima li zabavno što se može igrati zapravo? Tako je, pa ona dolazi sa SD karticom,
ovako koja se upikne unutra čim se stavite uređaj. Tu ima nekih 30 igara, većinom rekreacije, odnosno slične igre kao na originalnom Game Boy, dakle neki Space Invaders i Tetris i slično. No u konačnici ono što dakle, svaki danas klinjo ima u svojem džepu, da. Nešto puno jače, sa puno jačim i boljim igricama, ima smartfon i niko ne bi ovo trebao kupiti u 21. stoljeću, ali ovako poprilično retro. Ono što mi zapravo prodajemo... Ali nevjerojatno da to ljudi kupuju, dakle tako, ti tako, to si prodaviš 2500 komada. 2500 komada smo prodali jer ono što mi prodajemo je ne taj hardware, nego to iskustvo učenja, dakle to putovanje uopće koje ljudi prolaze, odnosno taj edukativni aspekt koji je zamaskiran u taj oblik igreće konzole. Gdje najviše prodaš preko weba, pretpostavljam, ali gdje? Da, preko interneta. Imamo nekoliko ovih fizičkih retailera, ali najviše preko interneta. 90% je toga otišlo izvan uopće ove regije, najviše u Sjedinjene Američke Države. Na drugom mjestu je Velika Britanija, na trećem mjestu Njemačka. To su neka velika tržišta na kojima se traže ovako inovativni način i za eto, edukaciju, odnosno približavanje. Ti sad već imaš i firmu, to nije samo neki hobi, pa evo sad onako, znači, to je već ozbiljna firma. Koliko ljudi, kolega ti pomaže? Evo, prije 4,5 mjeseca smo napravili firmu, tehnički nas je zaposleno dvoje za stalno unutra i ugovorom o povremenom radu, zapošljavamo učenike, studente, većinom meni vršnjake koji nam zapravo pomažu to proizvoditi. Zadnje 3 mjeseca imali smo preko 13 učenika i studenta zaposleni tako preko učenika. Kako si došao na ideju te konzole? Kako sam došao na ideju? Pa to je bila jedna ovako zizancija preko vikenda, dakle čisto hobistički. Nemam se ovdje prvi prototip, ali nije izgledao ovako lijepo. Nekako se to razvijalo i počeo sam nositi to po sajmovima različitim. Na sajmovima sa ljudima to svidjelo, došli su mi s idejom da bi se to moglo možda komercijalizirati. O nama su pisali mediji, ja sam shvatio to ozbiljno kada je Tomislav Car, CEO tvrtke Infinum, uložio novce u to. Tako je i napravili smo Kickstarter kampanju gdje smo postavili cilj od 10.000 američkih dolara i na kraju prikupili preko 100.000 američkih dolara baš za ovaj projekt. Pro to si sve uspio uz srednju školu, jel? Da, tako je, odnosno ali od fakulteta si odustao. Tako je, shvatio sam da je ovo moj pravi poziv, odnosno odlučio sam se potpuno posvetiti ovom, ali shvatio sam da to toliko vremena uzima da jednostavno ne mogu multitaskati te stvari zajedno i... Da. I što sad očekuješ od Las Vegas? Što zapravo tamo možeš dobiti? Tržište, osvojiti još više? Kao što smo rekli, najviše tih uređaja je prodano u SAD-u. Dakle, to je nekako globalno tržište, CES u Las Vegasu, u Sjedinjenim Američkim Državama. Mislim da tamo možemo dobiti još više na komercijalizaciji tog proizvoda, odnosno možemo toga napraviti neku globalno prepoznatljivu priču, bez obzira na to što mi dolazimo iz ovako neke male zemlje za koje Amerikanci, većina njih uopće ne zna. Da, ali je fantastično da se u toj maloj zemlji za koje Amerikanci ne znaju, ostali ovi tvoji kolege, konkurenti, stvarno rade sjajne stvari. Otkud ta tolika neka inovativnost koja se tu događa? Pa eto, ja mislim najviše zbog toga što danas u 21. stoljeću svi imaju računala, svi imaju internet i na internetu imate neograničenu količinu informacija, odnosno možete pričati sa cijelim svijetom. Ja kao nekakav klinju iz garaže koji ove uređe se slaže, može jedan dan to sastavljati iz hobija, godinu dana kasnije zapravo prodavati toga, preko 2500. Što je sljedeće? Što je sljedeće? Nemam ništa ovdje, ali da, evo, ideja je napraviti jedan uradi sam mobitel, dakle mobitel koji bi djeca mogla sami sastaviti. Svi misle da to nekako nuklearna fizika, ali zapravo nije i to je plan napraviti niz tih inovativnih proizvoda za učenje i poučavanje STEM-a. Albert, puno sreće u Vegasu, u svoje tržište, u svoju Ameriku. Nemoj se novci tamo odmah skuriti u gazinu i na žene. Hvala ti i sretno. Hvala.